remek djelo, apsolutno ste iznenadili vratare Jamajke. Ma dobro, ja mislim da je najvažnije da smo pobijedili, jel, samim time što prvi put Hrvatska na svjetskom prvenstvu, jel, to je prva utakmica i znači najbitnije je prvo pobijediti. Ja mislim da smo cijela ekipa odigrali odlično, jel, imali smo još uz ta tri gola, mislim da smo još imali jedno 300% šanse. Mislim da taj mali strah prve utakmice Jamajke koja je odigrala sve ona prije utakmice, prije svjetskog prvenstva izvanredno sa Brazilom i da ne nabrajam sve ove utakmice koje su igrali, ja mislim da je bilo najbitnije pobijediti.